Dakle, ja sam Darko Pavičić, novinar Večernjeg lista, radim 30 godina ovaj posao. Kontinuirane kritike i napadi na crkvu postoje, međutim, ovo što se događa u zadnjih nekoliko godina je prevršilo svaku mjeru i radi se o zapravo javnom silovanju i nasilju nad katoličkim vjernicima, vjernicima općenito o katoličkoj crkvi, i to ovo izvješće jako dobro potvrđuje. Ja sam ga u pripremi ovog okruglog stola pročitao, naravno, za najveći dio sam znao, o velikom dijelu toga sam čak i pisao, međutim, ono što mi je prvo palo na pamet, kad bismo riječ crkva ili katolik u tom izvješću zamijenili s nekim drugim, nečijom spolnom ili rodnom orijentacijom ili možda nacionalnom i tako dalje, dobili bismo tako dramatičan dokument od kojega bi cijela Hrvatska vrištala danima. Dakle, ovo ukazuje na to da kada postoji doista nasilje i diskriminacija najveće vjerske zajednice, da li samo kao zajednice ili kao pojedinaca, da, nama novinarima je to od iznimnog važnog značenja da možemo pratiti sve te stvari, a zapravo izvješće treba poslužiti službenoj crkvi. Lijepo je što ovo napravila jedna udruga na svoju inicijativu, međutim, ovo je dokument koji treba zapravo postati crkveni dokument s kojim se može baratati na najvišim društvenim razinama i za institucije koje se bave tim problemima. Molim vas još samo jedno podpitanje, govorili ste o razlozima, zašto je možda medijska prezentacija tema koje su povezane s katolicima i crkvom, tako? Postoji nekoliko razina, jedna je sigurno neznanje, dakle današnje redakcije su strukturirane tako da postoje ljudi koji pišu o stvarima koje ne znaju, dakle više nema novinara koji su pratili svoje sektore, ja evo taj svoj sektor, dakle mi smo sektorski novinari, ja to radim već više od 30 godina, znam procese, znam ljude, znam, pamtim razne stvari, upućen sam u to, međutim danas toga više nema, pogotovo na društvenim mrežama i portalima. Nažalost, kolege često puta ne razlikuju osnovne pojmove, ne znaju ništa od ono o čemu piše, niti kako funkcionira crkva, kako izgleda hijerarhija, pa se u tome zapravo neznanju, a ima tu i ponekad nečega zloga što se ubaci unutra, iskonstruiraju neke stvari koje nemaju na kraju veze sa zdravom pameti, a zahvaljujući brzim tehnologijama prenošenja informacija, vi preko svih portala ili društvenih mreža za pola sata će vas preplaviti nešto što nema najčešće veze s vezom, kad usporedite s izvorom, ispada da to doista nije tako.